sagao o imenovanju članova upravnih vijeća zdravstvenih ustanova ni treći put zaredom nije dobila svoj epilog. Naime, u nastavku sjednice Županijske skupštine koje nisu prisustvovali vijećnici iz redova opozicije, Odbor za izbor i imenovanje, a na prijedlog kluba vijećnika SDP-a, HNS-a, HSU-a i HDSS-a, zatražio je od pročelnice Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb očitovanje o njihovom prijedlogu rješenja o imenovanju upravnih vijeća zdravstvenih ustanova. Odbor za izbor i imenovanja kao radno tijelo Županijske skupštine traži od pročelnice Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb da se u što kraćem roku očituje na dostavljene prijedloge. Ukoliko se utvrdi da za pojedinu predloženu osobu postoji prepreka, odbor traži da se za tog predloženog kandidata, koji prema mišljenju pročelnice ne zadovoljava uvjete, pročelnica detaljno obrazloži zbog čega isti neprihvatljiv postati član Upravnog vijeća zdravstvene ustanove. S obzirom na to da je pročelnica na bolovanju, odbor je od župana zatražio imenovanje osobe koja će zamijeniti te predstavničkom tijelu podnijeti novi prijedlog, a sve u svrhu daljnjeg normalnog funkcioniranja zdravstvenih ustanova. Zaključak odbora župan je protumačio kao pritisak na pročelnicu. Dakle, pročelnica je zaista, evo, pogodilo je taj pritisak i ona nije mogla to eto izdržati. Nemojte se, gospodine Bagariću, smijati jer se to i vama može dogoditi. Mi u gospodine Bagariću ne stišćemo, ja nju nisam čuo, ni vidio, ni zvao cijelo ovo vrijeme, ako baš hoćete znati. Za razliku od vas. Žena radi svoj posao, radit će ga kad se vrati na posao. I nemojte biti nervozni i nasilni, ona će raditi svoj posao kad dođe na posao s bolovanja. Ona je tek nekoliko dana na bolovanju, dakle to nije dugoročno najavljeno bolovanje zbog koje bi ja morao donositi određene odluke o njezinoj zamjeni. Dakle, ona kad dođe na posao, ona će normalno nastaviti svoj posao. I ona će, siguran sam, prihvatiti jedno rješenje i dati prijedlog koji će biti na tragu našeg dogovora. Kada dobije na papiru prijedlog na kojem će biti potpis župana i predsjednice skupštine, ona će taj prijedlog dostaviti ovoj skupštini. I tu je priči kraj. Župan je zatim ponovio kako traži minimum kompromisa u dogovoru oko imenovanja članova upravnih vijeća. Dakle, mi kao izvršna vlast smatramo da moramo sudjelovati u upravljanju našim sustavom, našim ustanovama. I upravo iz tog razloga tražimo minimum participacije u tome. I konkretno smo rekli, dakle, da u upravnim vijećima kojeg osnivač županija daje jednog člana, da ga imate vi. Jer već ste ga na kraju krajeva i imenovali, to su centri za socijalne skrb. Da te zdravstvene ustanove, osnivač ima tri, da mi imamo jednog, da vi imate dva. Ispod toga je dakle samo da mi imamo nula, a vi tri. Ako je to kompromis, onda ga nema. S mjesta predsjedavajuće Milica Fuček je u jednom je trenutku progovorila i kao vijećnica. Gdje je tu ozbiljnost Saša Kukića? Gdje je tu ozbiljnost u principijalnosti? Ako smo mi, kao većina, odlučili da želimo imati svoje ljude u svojim, kao članove upravnih vijeća, koje imenujemo. Imenujemo sa procedurama koje su nama, kao skupštini, dostupne jedino. A to je preko odbora za izbor i imenovanje, što smo, evo, više puta ponovili proceduru. Sa svim jasnim obrazloženjima. Predsjednik odbora nam je to jasno sada ponovio i traži od pročelnice neka se izjasni oko svakoga člana kojega predlažemo, zašto on ne može biti ili zašto može biti. I ne vidim razloga zašto je gospođa pročelnica prihvatila prijedlog župana da se iste osobe koje je skupština saznala i će razriješiti, ona ih bude i novala i naravno skupština ih bude prihvatila kao. Ajde sa drugim prijedlogom. I ko je napredstavljači u krajnjoj liniji od cijele ove priče? Ko je tu kriv za ovu cijelu situaciju? Ne želeći, kako kaže, kršiti zakon jer nema prijedloga predlagača, predsjednica skupštine povukla je točku dnevnog reda o imenovanju upravnih vijeća te zatražila da se postupi prema zaključku odbora za izbor i imenovanje, što znači da se pročelnica upravnog odjela u dogledno vrijeme mora očitovati o prijedlogu odbora i proslijediti ga skupštini. Za sada je neizvjesno kada će se to dogoditi. Jedino je izvjesno da zdravstvene ustanove i dalje funkcioniraju bez upravnih vijeća.